Okolica predstavlja jedno od najvećih mjesnih zajednica u Crnoj Gori. Čini ju 6 sela, živi približno oko 1500 stanovnika. Ja sam rođen na Polici, završio sam osnovnu školu na Polici. Iako trenutno ne živim na Polici, Polica je mjesto koje najviše volim na svijetu, u kojem se uvijek rado vraćam i dolazim. Zalagaću se za razvoj ne samo Police, nego i svih ostalih mjesnih zajednica sa ruralnog područja, za razvoj infrastrukture koja će obezbijediti ostanak stanovništva u tim mjesnim zajednicama. Polica je uvijek bila i nadam se da će i u budućnosti biti prepoznata kao najveća žitnica u našem kraju. Zamolio bih sve ljude koji potiču sa Police da Policu ne zaborave i da uvijek se vraćaju u svojoj Polici, da koliko su mogućnosti pomognu razvoj našeg kraja i ostanak stanovništva koji živi na Polici. Polica ima dosta problema sa vodosnabdijevanjem. U narednom periodu potrudit ćemo se da obezbijedimo dovoljne količine vode koja će u ljetnim mjesecima, kada je najveći problem sa nestašicom, koristiti kako za lične potrebe, tako i za razvoj poljoprivrede. Vjerujem i da će država prepoznati značaj ostanka ljudi na selu, kako na Polici, tako i ostalim mjesnim zajednicama, i da će učiniti sve na razvoju i pomoći u razvoju infrastrukture koju smo pomenuli, kako bi ljudima koji ostaju na selu obezbijedili kvalitetan život.